računa o ovakvim stvarima, a to je da je obaveza čak to članovi, koliko sjećam, 9 i 8 ova zakona zaštiti 8 i 9 na radu, ovaj propisao da je poslodavci moraju obezbijeti mikroklimatske uvjete radne sredine za svoje zaposlenike. I dok se Bosna i Hercegovina bori sa nesnosnim vrućinama u pojedinim dijelovima svijeta, prouzrokovani su veliki požari. S druge strane, Indija se bori sa poplavama, te nekoliko hiljada ljudi evakuirano. Nepopustljivi vreli val zahvatio je veći dio istočnog dijela Sjedinjenih Država, gdje je nakon snažnih oluja tijekom vikenda bez struje i skoro 2 milijuna kuća i kompanija. Broj se žrtava popeo na 22, dok zvaničnici strahuju da bi broj nastradalih mogao se povećati. This is a very significant event, 2.5 million people without power. That's almost in the ballpark of the last hurricane that we had, and again the largest from a non-hurricane related event that we've had. Savezna država Colorado proteklih nekoliko tjedana bori se sa nezapamćenim požarima. Oni su odnijeli desetak života, a preko 30.000 ljudi evakuirano je iz svojih domova. Zbog iznimnih vrućina i jakog vjetra, vatrogasci se s požarima bore iz dana u dan, pa ni nakon nekoliko tjedana situacija nažalost nije puno lakša. We are encouraged. We have accomplished a lot of work in the past couple of days, positive work in the past couple of days, as far as building fire line and getting containment on it, but we still have to understand there's still fire out there and it can still come out and come alive. Na jugu Amerike vladaju velike suše. Izvanredno stanje je za sada proglašeno u Marylandu, Ohio, Virginiji, Zapadnoj Virginiji i Washingtonu. Nažalost, ovdje nije kraj. Vatrene su stihije zahvatile i Rusiju, gdje je broj šumskih požara za protekla 24 sata povećan sa 231 na 259. Vreli je val pogodio istodobno i istok Španjolske, zemlje u kojoj vlada suša kakva nije zabilježena u posljednjih 70 godina. Poplave izazvane monsunskim kišama usmrtile su najmanje 79 ljudi i natjerale 2 milijuna građana u istočnoj Indiji da napuste svoje domove. Both Gambir here, Obitok, Ekois district affected who are 8 lakhs people affected who are. Sudeći po svemu, ovo će biti dugo toplo ljeto, a štete od elementarnih nepogoda u različitim dijelovima svijeta mjerit će se milijardama. Jadranka Kosor završila je sa svjedočenjem na suđenju Ivi Sanaderu. Kosor je u ovom slučaju već svjedočila u istrazi kada je po pisanju medija USKOK-ovim istražiteljima kazala da predsjedništvo stranke u vrijeme kada joj je Sanader bio na čelu nikada nije raspravljalo o financiranju. Bivša predsjednica HDZ-a Jadranka Kosor posvjedočila je da njena stranka nije imala nikakvog razloga za punjenje crnog fonda ilegalno prikupljenim novcem državnih institucija i firmi, jer je dovoljno dobivala iz proračuna te od članarina ilegalnih donacija. Bilo kakvog razloga za finansiranje osim iz legalnih izvora nije bilo. Odluka da se čini drugačije bila bi pogubna, jer je riječ o stranci koja je vodila državu. Takva stranka mora biti uzorna, ustvrdila je Kosor. U prvom dijelu svjedočenja ona je kazala da bi se sa današnjom pameću i saznanjima ustrajala da se Barišićev novac vrati donatorima ili uplati u državni proračun. Rekla sam da nije bilo nikakvih sugestija za bilo kakvom evidencijom. On je bio pohranjen, ponavljam, u kasi. Ja ga nisam vidjela, nije bilo potrebe niti da ga vidim. Međutim, evo, sada s obzirom na okolnosti, na činjenice, na sve ono što znam, na sva saznanja, sigurno da bih tada predložila u razgovoru s svojim kolegama da se taj novac vrati donatorima, jer ponavljam, gospodin Barišić je rekao da je to novac prikupljen od donatora stranke. Iznijela je i podatak da je od 2003. do 2009. godine, kada se po tvrdnjama USKOK-a HDZ-ov crni fond punio preko marketinške agencije Fimi Media, stranka samo iz proračuna dobila oko 230 milijuna kuna. Ipak na pitanje optuženog prethodnika na čelu stranke i vlade Kosor je opovrgnula tvrdnje da joj je Sanader, odlazeći sa dužnosti, kazao da se izbori ne dobivaju legalnim novcem, jer trećinu treba sakupiti ispod stola. Sanader je zadovoljan svjedočenjem Jadranke Kosor. Ovo danas je za mene bilo očekivano, jer je naprosto riječ o istini. Hrvatska demokratska zajednica je stranka koja je funkcionirala prema zakonu, zakonito i legalno. Suđenje se nastavlja 9. jula svjedočenjem bivše ministrice i Sanaderove saradnice Bijanke Matković, koja je prema istražnim iskazima optuženika, što su priznali nedjelo, bila jedna od HDZ-ovih dužnosnika koji su primali naknade iz crnog fonda.
Poznata vam je ona standardna priča mnogih kako su plavuše glupe te silnih viceva na njihov račun. Sada ćete vidjeti primjer jedne plavuše za koju sigurno ne može se reći da je glupa. Plavuša, pljačkašica još maltretira ljude. Naime, australska policija traga za djevojkom koja je za vikend tijekom pljačke terorizirala zaposlenika benzinske postaje. Sve su to ubilježile sigurnosne kamere. Kada je ušla, pozdravila je uposlenika i potom potpuno mirno ušetala iza pulta. Zaprijetila je nožem. Pokušala je otvoriti blagajnu, a tada je zgrabila nekoliko kutija cigareta. Kada se uposlenik pobunio, vikala je na njega i mahala nožem. Bio je prisiljen otvoriti blagajnu. Žena je ukrala manji iznos novca i pokušala pobjeći. Uposlenik je na nju bacio nekoliko predmeta koji su mu se našli pod rukom pokraj blagajne. Ipak, uspjela je pobjeći. Policija je priopćila da ju je ispred čekao muškarac u automobilu koji je dok je ona pljačkala natankao automobil. Oboje su u ranim 20-ima. Na kraju još o vremenu, sutra se u našoj zemlji očekuje malo da umjereno oblačno i sunčano vrijeme, poslije podne razvojem oblačnosti, mjestimično u Bosni sa kišom ili kratkotrajnim lokalnim pljuskom, ponegdje praćenim i grmljavinom, vjetar slab promjenjivog smjera sa jutarnjom temperaturom od 12 do 20, na jugu do 24, a najviše od dnevna od 28 do 35, na jugu do 38 stepeni. U Sarajevu malo da umjereno oblačno i sunčano vrijeme, poslije podne razvojem oblačnosti, mjestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskom, jutarnja temperatura oko 18, najviše dnevno oko 33 stepena. Snimak ove infa možete pogledati i na našoj web stranici www.obn.ba. Budite informirani, gledajte OBN Info. Toliko u večerašnjem OBN Info. Ostanite uz naš program. U nastavku slijedi sportski pregled vijesti i doviđenja. Doviđenja.